Marija Valtorta, Evanđelje kako mi je bilo objavljeno. Treća godina javnog djelovanja. Svezak peti, dio prvi, četvrto poglavlje. Isus se oprašta od dvojice učenika. Idućeg dana, praćeni hladnim i kišnim vremenom koje smeta putovanju, odputovaše istim, zapravo jedinim putem s ovog mjesta koje izgleda kao orlovsko gnijezdo na vrh samotne Litice. S kolica mora sići i Ivan iz Endora, jer je put u silaženju još opasniji nego u usponu. Pa ako magarac od svoje strane ne bi došao u opasnost, to bi svakako teret u kolicima, čija nagnutost vuče naprijed, učinio da jadnoj životinji bude vrlo loše. A loše je njegovim pratiocima, koji se danas moraju znojiti, ne da bi gurali, nego sada zaustavljali vozilo koje bi se moglo survati u provaliju, izazivajući nesreću ili u najmanju ruku gubitak tereta. Put je tako strašan sve do zadnje trećine svoje duljine, zadnjeg dijela do uvale. Zatim se račva, te jedan njegov krak kreće prema zapadu i postaje ugodniji i ravniji. Zastaju da se odmore brišući znoj, a Petar nagrađuje magarca koji sav dahće i striže ušima pušući, sigurno udubljen u duboko razmišljanje o javnom položaju magarca i o samovolji ljudi koji biraju određene putove. Barem Šimun i on im pridaje ovakva razmišljanja zamišljeno izgledu životinje, pa da mu nadoknadi znoj objesi mu oko vrata vreću punu konjske hrane, te dok magarac pohlepno grize svoje tvrdo jelo, ljudi jedu kruh i sir i piju mlijeko koga imaju pune ploske. Obrok je završen. Ali Petar hoće napojiti i svoga Antonija, koji zaslužuje počast više od Cezara, kako kaže, i pođe s jednim kablićem što mu je na kolicima zagrabiti vode na potoku koji teče prema moru. Sada možemo krenuti, a i požurit ćemo kasom, jer mislim da je iza ovoga brežuljka sve ravnina. Ali mi ne možemo kasati, ipak ćemo ići žurno. Hajde, Ivane, i ti, ženo, uspni se, pa krenimo. Popeću se i ja, Šimune, i ja ću upravljati. Vi nas svi slijedite, reče Isus odmah pošto se je uspelo ono dvoje. Zašto? Je li ti slabo, tako si blijed? Ne, Šimune, htio bih sam s njima razgovarati. I pokaže ono dvoje koji su i sami problijedili, osjećajući da je došao čas rastanka. Pa dobro, uzađi samo, a mi ćemo za tobom. Isus sjede na dasku koja služi kao sjedalo voditelju i kaže: dođi ovamo uzame, Ivane, i ti, sin Tiho, dođi bliže. Ivan sjedne s lijeve strane gospodinu, a sin Tiha do njegovih nogu, gotovo uz rub kola. Leđa je okrenula putu, a pogled držala uzdignut prema Isusu. U takvom položaju, sjedeći na petama, opuštena kao da je pritisnuta od tereta koji je uništava, ruku mlohavo spuštenih u krilo i skrštenih da bi ih držala nepomične jer je trese drhtavica, pogleda umorna, prekrasnih tamno ljubičastih očiju zamagljenih od velikoga plača, u sjeni koprene i ogrtača posve spuštenih, izgleda kao tužna pijeta. A Ivan? Čini mi se da bi bio manje izobličen kad bi ga na kraju puta čekalo stratište. Magarac uzima korak, tako poslušan i razborit, da ne sili Isusa na strogu budnost. To Isus iskoristi da bi pustio uzde i uzeo Ivanovu ruku, a drugu položio na glavu sin Tihe. Djeco moja, ja vam zahvaljujem za svu radost koju ste mi pružili.
Ova je godina bila za mene posuta cvijećem radosti, jer sam mogao predobiti vaše duše i imati ih pred sobom da mi sakriju gadost svijeta, da ispune mirisom zrak pokvaren grijehom svijeta, da mi priušte slatkoću i ojačaju me u nadi da moje poslanje nije uzaludno. Marcijam, ti, moj Ivane, Hermastej, ti, Sintiho, Marija Lazareva, Aleksandar Mešak, pa i još drugi, pobjedonosni cvjetovi spasitelja koje samo oni koji su prava srca znaju kao takve osjetiti. Zašto treseš glavom, Ivane? Jer si ti dobar, pa i mene stavljaš među one koji su prava srca, ali moj je grijeh uvijek prisutan u mojim mislima. Tvoj je grijeh plod tijela nadraženog od dvojice zlobnika. Ispravnost tvoga srca je podloga tvojeg poštenog ja, koje je željelo poštenih stvari, a nesretno jer su ti one bile oduzete, bilo od smrti, bilo od zloće, ali nije zato manje živo, iako je iscrpljeno od tolike boli. Bilo je dovoljno da spasiteljev glas prodre u dubinu gdje je venuo tvoj ja, da bi ti skočio na noge, zbacio svaki teret, da bi došao k meni. Nije li tako? Ti dakle imaš pravo srce. Mnogo, mnogo bolje od drugih koji nemaju tvoj grijeh, ali imaju mnogo gorih jer su promišljeni i uporno podržavani. Vi dakle, cvijeće moje pobjede kao spasitelja, budite blagoslovljeni. U ovom tupom i neprijateljskom svijetu koji spasitelja napaja gorčinom i gnušanjem, vi ste predstavljali ljubav. Hvala. U najmučnijim časovima koje sam imao ove godine, imao sam vas pred očima da bih imao utjehe i podrške. A u onim još bolnijim časovima što ću ih još imati, imat ću vas još više pred očima, sve do smrti. I sa mnom ćete biti kroz svu vječnost, to vam obećavam. Ja vam povjeravam moje najdraže interese, to jest pripravljanje moje crkve u Maloj Aziji. Tamo ja ne mogu ići, jer je mjesto moga poslanja ovdje u Palestini, a također i zato jer bi mi natražnjački mentalitet izraelskih velikaša svim sredstvima pakostio kad bih odavde išao bilo kamo. Ovako ću imati druge Ivane i druge Sintihe u drugim krajevima, da bi moji apostoli mogli naći uzorano zemljište, da posiju sjeme u času koji će doći. Budite blagi i ustrpljivi, a u isto vrijeme jaki da uzmognete prodirati i podnositi. Nailazit ćete na tupost i smjehivanje. Neka vas to ne utuče. Mislite ovako. Mi jedemo isti kruh i pijemo iz istog kaleža iz kojeg pije naš Isus. Vi niste veći od vašeg učitelja, pa ne možete zahtijevati ni bolju sudbinu. Najbolja sudbina je ova, sudjelovati u onom što je učiteljevo. Dajem vam samo jedno naređenje. Ne klonite duhom. Ne smatrajte da je ova udaljenost neko progonstvo, kao što to voli misliti Ivan, nego da pače da vas ovo već stavlja na prag domovine prije nego sve druge, kao izgrađene sluge, kao što to nitko drugi nije. Nebo se snizilo do vas kao majčinski plašt i nebeski vas kralj već prihvaća u svoje krilo, štiti vas svojim krilima svjetla i ljubavi kao prvorođence neizmjernog mnoštva slugu Božih. Riječi Božje, koje vas u ime Oca i vječnog duha blagoslivlje sada i zauvijek. I molite za mene, Sina čovječega, koji polazi u susret svim svojim mukama kao otkupitelj. Ah,
Zaista, moje čovještvo samo što nije smrvljeno od svih najgorčijih spoznaja. Molite za me. Bit će mi potrebne vaše molitve. One će biti milovanje. Bit će izrazi ljubavi. Bit će mi pomoć da ne bih došao dotle da kažem čitavo je čovječanstvo satkano od sotone. Zbogom, Ivane, poljubimo se za rastanak. Nemoj toliko plakati. Bio bih te zadržao uza se uz cijenu da mi trgaju komadiće tijela, da nisam vidio sve dobro što od ovog dijeljenja dolazi za tebe i za mene. Vječno dobro. Bilješka, pojašnjenje, rečenice, bit će mi potrebne vaše molitve. Potreba ne kao što je može imati običan čovjek za svoje potrebe bilo koje vrste, nego da bi osjetio u svome duhu okrepu ljubavi svojih učenika, što je izraženo u molitvi njemu i po njemu. Isus kaže, da bi se izbjegla nezgodna tumačenja, objašnjavam. Moliti znači sjećati se nekog bića, bio to Bog ili bližnji. Sjećati se nekoga znači ljubiti tog nekoga. Ja sam imao želju za ljubavlju i okrepom s obzirom na svu mržnju koja me okruživala. I sada imam želju da se ljudi sjete moliti kako bi me svijet ljubio i zadobio spasenje. Isus bi prema tome želio, tražio, pokazao da cijeni ljubav i okrepu od ljudi svojih prijatelja, kao što je nesumnjivo rado primio okrepu anđeoskog duha u maslinskom vrtu na početku svoje krvave muke. Zbogom, Sintiha, da, slobodno poljubi moje ruke, ali znaj, ako me različit spol priječi da te poljubim kao sestru, ja dajem bratski poljubac tvojoj duši. I očekujte me svojim duhom. Doći ću. Bit ću uz vas u vašim naporima i s vašim dušama. Jest, ako je ljubav prema čovjeku zatvorila moju božansku narav u smrtno tijelo, ipak joj nije mogla ograničiti slobode. A kao Bog, slobodan sam ići k onomu koji zaslužuje imati Boga sa sobom. Zbogom, djeco moja, Gospodin je s vama. I otrgne se od grčevitog zagrljaja Ivanova koji mu stišće ramena, od Sintihe koja mu se uhvatila za koljena, te skoči s kola, dade znak pozdrava svojim apostolima i potrči dalje već prijeđenim putem, brz poput progonjenog jelena. Magarac se zaustavi, osjetivši da su uzde koje su prije bile na Isusovim koljenima sasvim spale. Osmorica apostola se začuđeno zaustaviše i gledaju učitelja kako se sve više udaljuje. Plakao je, šapče Ivan, i bio je blijed kao netko tko umire, mrmoši Jakov Alfev. Nije uzeo ni svoju vreću, eno je na kolima, opaža drugi Jakov. I što će sad? Pita se Matej. Juda Alfev svojim jakim glasom zovnu. Isuse, Isuse, Isuse! Jeka sa brežuljaka odgovara daleko. Isuse, Isuse, Isuse! Ali jedan zavoj ceste skrije učitelja zelenilom svojih stabala, a da se on nije ni okrenuo pogledati tko ga zove. Otišao je. Ne preostaje nam drugo nego da i mi pođemo. Reče tužni Petar, skočivši na kolica i uzimajući uzde da potjera magarčića. I kola se upute škripajući u ritmičkoj buci potkovanih kopita i grčevitom plaču dvojice ostavljenih koji u kolima uzdišu. Nećemo ga više vidjeti, nikad, nikad više.